kroz čudesani svijet između korica knjiga, preko evolucije i Alpa Švajcarske, preko odrastanja i ozbiljnije literature, i danas nas vodi Bojana. U preporuci za naše najmlađe čitaoce danas imamo Charlesa Darwina, Postanak vrsta. To je knjiga, naravno, teorija Charlesa Darwina prilagođena djeci, prepričala i ilustrovala Sabina Radova. Opet imamo tu priču o važnosti ilustracija za djecu, o lijepim slikama, lijepim bojama, i tako da je jedna evolucionarna priča pretvorena i prilagođena djeci, tako da oni mali naučnici mogu da upoznaju teoriju Charlesa Darwina i njegovo učenje kroz ovu knjigu. Svakako će biti značajna kao prvi susret sa teorijom evolucije, i onako uvešće dijete u tu priču na jedan način, ono neće ni primijetiti da se edukuje, a bit će jako zanimljiva, sigurno je korisna. Danas bi istakla također Heidi, a zašto Heidi, koju svi znamo, i to baš ovo staro izdanje. Heidi je lektira za drugi razred i ja smatram, a ne mora da bude tako, da se ta knjiga za lektiru, da ona dođe nekako sa velikim brojem strana, bez slika, onako štampana kao lektira, u vrijeme kada djeca još ne čitaju i ne vladaju dobro. Roditelji ili možda nastavnici zadaju neki dio knjige da se pročita. A mislim da se ovoj priči treba posvetiti posebna pažnja. Jednom prilikom smo išli za vratlo u planinarski dom gdje imate one serpentine, ono kamenje. I onda smo, pošto naša djevojčica tada bila mala, iskoristili tu priču da joj pričamo kako je tako mala Heidi išla s tetkom kod čiče u planinu, kod dede, pa se tako isto penjala, pa je zastajala, pa nije znala gdje ide, pa sva je tako bilo nervozi. Ovoj priči treba dati posebnu pažnju, jer ja mislim da od malog djeteta, kad već ima 4-5 godina, pa mu pričate, pa onda do onog od 10-11 može da shvati te slojeve, da istražuje te slojeve priče o Heidi. Heidi ima jedan neobičan život. Ima periode kada se izmješta od tetke, prvo gubi roditelja pa ide kod tetke, pa od tetke do dede, pa od dede u grad, pa se vraća kod dede, tako da ta mala djevojčica nas uči kako se prilagođavamo i kako ne možemo, kako mi se trudimo, ali tijelo neće, kako kad se ona razboli u gradu. Sve je to jedna škola, čini mi se, za naše mališane, i mislim da je, na primjer, da bi ova knjiga bila pravi izbor sa lijepim ilustracijama i da se ta priča stvarno isprati kvalitetno. Čini mi se da bi bilo značajno da se vrate kroz jednu ilustrovanu knjigu na tu priču o Heidi, mislim, koja je značajna za razvoj, za djetinjstvo. U priči o dječjoj literaturi htjela bih da istaknem ono što imamo na ruskom jeziku, kako imamo sve više naših sugrađana koji su došli sa teritorije ruskog govornog područja Rusije i Ukrajine. Mi imamo jedan dio literature na ruskom i mislim da je to značajan kontingent gdje se može ipak iskoristiti nešto za najmlađe čitaoce, dok oni još ne nauče da savladaju naš jezik. Nešto malo za stariju djecu, jedna detektivska priča o djevojčici detektivu, pa onda Krcko Oraščić, ona izvorna verzija Hoffmana, onda ruske skaski, pričice. Mislim da to je samo nešto što sam izdvojila iz fonda, a mi imamo veliki broj tih knjiga koje možemo. Nažalost, zavisimo od poklona i ne postoji mogućnost da se nabave te knjige, da se kupe, ali naši korisnici, kad djeca odrastu, ili onda poklanjaju te knjige, i mi ih stvarno čuvamo, obrađujemo, i sad smo srećni što možemo da ih damo na korištenje i pozivamo da se one koriste. U literaturi za odrasle danas ćemo pričati o godini smrti Ricarda Reiša, Josea Saramaga. Saramago znamo da je Nobelovac, 1998. godine dobio Nobelovu nagradu za književnost. Ovo je jedna knjiga koja
onako vas uvodio priču u Lisabonu, nešto 36. godine. Ricardo Reis se vraća iz egzila i u Lisabon posle 10 ili 15 godina i vodi nas kroz ulice Lisabona. Mi vidimo kako je bilo to okruženje, kakve su političke prilike, neprilike. On paralelno, on je samotnjak i ne traži svoje prijatelje, ne pokušava, nego živi uz duh Fernanda Pessoe, pjesnika koji je tada u to vrijeme umro. I kažu kao vjerovanje da 9 mjeseci treba čovjeku duši, u stvari, koliko je u stomaku, toliko da napusti ovaj svijet. I to 9 mjeseci Ricardo Reis i Fernando Pessoa provode zajedno. Tako reći, zajedno. I kroz te razgovore Fernanda i Ricarda Reisa upoznajemo Ricarda Reisa prilike u Lisabonu, onda i njihova razmišljanja o umjetnosti, o poeziji. Mislim da je to jedna značajna knjiga i da će se dopasti čitaocima. Također imamo i primjerak na ruskom jeziku, tako da će za naše sugrađane sa ruskog govornog područja biti značajno da oni mogu, na primjer, da čitaju na ruskom i upoređuju primjerak na našem i tako uče jezik uz jednu lijepu priču. Po kineskoj poslovici, znanje je blago koje svakog vlasnika svugdje prati. Po savjetu Austina Phelpsa nosi stari kaput i kupi novu knjigu. A po tvrdnji Henrya Davida Thoreya, knjige su gomilano blago svijeta, dostojno nasljeđe generacija i naroda.